Drage mame, i ovoga puta za vas smo pripremili zanimljiv program za sve vas koji želite u svakoj prilici napraviti nešto za sebe. Iznenadite svoje ukućane, pa možda i goste, i napravite ove vježbe. Biće zabavno. Mario, izvoli. Evo smo pripremili 5 vježbi malo intenzivnijih nego ove prethodne. Pa ćeš u prvoj vježbi stati malo šire od širine kukova. Dobro. Fino, okej. Okay. Ajde ćeš čučanj, samo ćeš sjest svaki put na stolicu. A sa rukama, opterećenje, evo možeš skoristiti bočice Dijane. Dobro. Pola litra, litru, zavisi koliko želiš napredovati u snazi. I spuštaš se dakle u čučanj, sjedneš na stolac, ruke ispružiš napred i vratiš se nazad. Okay. Širi koljena van, težina na vanjskom bridu stopala. Tako, ustaj malo življe. Hop. Diši, dolje, udah, udah, izdah, udah, dva još, udah, izdah, udah, super, tri još. Šalim se. Ali vi možete. Ajmo, druga vježba, stavit ćeš, oslonit ćeš se sa dlanovima na naslon, noge blago savinute u koljenima, zategneš jako leđa i guraš zdjelicu daleko nazad. Pa ćeš sa lijevom nogom raditi zanoženja, odnosno ispruženje noge daleko nazad, pa koljeno napred. Hop. Znači može biti lakše, varijanta gdje ćeš sporije raditi ili tempo. Hop. Probaj ovu prvo sporiju varijantu, vježba je za jačanje leđa, razvoj, blagi razvoj stabilnosti i aktivacija guza. Probaj ne kretati se u zdjelici, guza te ino, sjeti. Evo ti me drži. Hop. I bit će sve. Ajde sad tempo, 30% brže od ovog. Hop, diši, izduži glavu. Mame, ovo je za guzu, sjajno. Još stisni stopalo pod, hop. 2, 1, super, stop. Dakle, mamama ćemo reći da dakle s drugom rukom isto to. S drugom nogom. S drugom nogom. Tako, s drugom nogom isto to ćemo napraviti. Sljedeća vježba kojom ćemo razvijati malo stabilnost. Jednu nogu staviš na stolicu, druga noga je naprijed, blagi pretklon, leđa su ravno i plivat ćeš prema naprijed. Ok? Ok. Plivat prema naprijed. Probaj, pa probajmo. Dakle, polako, namjesti se prvo početnu poziciju. Još stopalo naprijed, prednja noga blago savinuta u koljenu i stisni stopalo pod. Izduži guz i glavu. I plivamo. I plivaš. Ajmo. A malo modificirano plivanje, izduži ruku daleko naprijed. Stisni trbuh, nemoj se grbiti u gornjem dijelu leđa. Nemoj se grbiti gdje vrat, izduži. Stisni guz, stisni guz. Hop, 3, 2, 1, fino. Ok, spusti dolje. Naravno, to isto se napravi, jel? I sa jednom i sa drugom nogom. Intenzitet možeš mijenjati, ovisno ako želiš teže, malo brže plivamo, ako želiš malo lakše, sporije se malo pliva. Dobro, stražni sklekovi za jačanje ruku i ramenog pojasa, ali ćemo uključiti malo i trbušnjake. Mm-hmm. Dakle, osloniš sa dlanovima sjedalicu. E, trbušnjake, to treba. Okay. I nama, spuštamo mamama. Se dolje. Okay. Zategneš fino, digneš gore i stisneš. Jedna noga, pa druga noga, najizmjenično. Mm-hmm. Dakle, ova vježba prvenstveno za razvoj ruku i ramenog pojasa, stražne strane nadlaktica, mm-hmm. ali s ovim podizanjem noge uključujemo. Ne, kad ideš dolje, ne diđeš, spusti se dolje. Mm-hmm. To. I sad kad se digneš gore, ta digni nogu. Hop. Dolje, stisni. Radi. Wow. Hop. I stisni. Hop. I digni. Hop. Mame, ovo preporučam, ovo je sjajno. I digni. Koliko još hop. Imamo? Digni. Još 18 puta svakom nogom. Stegni. Ajde još 2. Hop. Fino. Stani, ustani, fino. Udahni. I otresi. Hop. Mame, vidimo se u nekom novom programu. Jednako intenzivnom i teškom kako bi se vi zajedno sa mnom vratile u najbolju formu. Bok. We'll be right back.